Razgovaram sa mojim sljedećom gošćom. U studiju sada pozdravljam zamjenicu guvernera HNB-a Sandru Švaljeg. Dobro jutro, dobro nam došli. Hvala, dobro jutro i vama. Evo, za početak, rast gotovinskih nenamjenskih kredita. 7 mjesec za redom su rasli po dvoznamenkastoj godišnjoj stopi za 11%. Zašto je to zabrinjavajuće? Prije svega samo par riječi. Dakle, kao što ste rekli, gotovinski nenamjenski krediti u prošloj godini porasli su 12,5%. To je dvostruko više, dvostruko brže nego što su rasli ostali krediti, odnosno u prosjeku krediti prema sektoru kućanstva. Radi se o kreditima koje nose između ostalog i prilično nepovoljnije uvjete, dakle kamatne stope. Na tu vrstu kredita su otprilike 3,5% boda veće nego kamatne stope na kredite iste visine, iste ročnosti kada se radi o stambenim kreditima. Može se tu ocijeniti da potrošači iskorištavaju činjenicu da se radi o kreditima koji su uglavnom bez zaloga, bez instrumenata osiguranja. Osim toga, to su i krediti. A i niži su nego ikad. Ima sad i akcija na kredite, neke banke imaju takve, tako da iskorištavaju i to. Da, dosta se oni reklamiraju, taj marketinška, da tako kažem, pozadina tih kredita je prilično razrađena. Osim toga, oni se vrlo brzo mogu dobiti. Kada pogledate, mislim, na web stranicama tih banaka je moguće ispuniti jedan jednostavan obrazac i u par koraka i jednu posjetu banci doći do kredita. Znamo da je to prije bilo puno teže. A čim je nešto tako jednostavno dobiti, naravno ne radi se o dobivanju, ali... I nisu više kamate od 8-9%, nego su sada 4-5-6%. Onda je samim time i proces odlučivanja zapravo jednostavniji i ljudi se puno lakše odlučuju. Iako se radi o nečemu što u konačnici im može prilično zakomplicirati život. Kažem, zašto je to zabrinjavajuće? Postoji li onda strah da će se ti krediti prestati vraćati i da će to potaknuti cijeli niz stvari negativnih? Ovi krediti ipak su povezani sa nešto većim kreditnim rizikom upravo zbog viših kamatnih stopa. S druge strane, nisu povezani sa valutnim rizikom. Obično se radi o kreditima ili dominantno o kreditima u kunama sa fiksnom kamatnom stopom. Međutim, ta činjenica da su kamatne stope tu opet, kao što sam rekla, bitno više nego na ostale kredite, na stambene kredite, to ih čini zapravo potencijalno rizičnijima. Mi u HNB-u tu činjenicu smo uvažili, pratimo, vrlo dubinski pratimo tu vrstu kredita kako ne bi došlo do destabilizacije, kako s jedne strane potrošači ne bi pretjerali sa svojim zaduživanjem i potencijalno se doveli u opasnost od nemogućnosti vraćanja kredita, a s druge strane da se ne naruši financijska stabilnost. Da, to sam vas htio nastavno na to pitati. Slijedi li nam nova kriza, budući da ministar Ćorić smatra da Hrvatskoj ne prijeti recesija, te da će hrvatsko gospodarstvo rasti značajno više od 2%? Za sada svi ostajemo pri tim stopama rasta otprilike između 2,5 i 3% za 2019. godinu. Dakle, to predstavlja nastavak rasta kakav smo imali prošle godine u godinama prije toga. Međutim, sve smo svjesni određenih rizika, negativnih rizika koji se pojavljuju prije svega u našem okruženju, ne kod nas, jer kad pogledamo osobna potrošnja je visoka, ona raste, građevinska djela je također dobra. Očekujemo za ovu godinu i nešto snažniju investicijsku aktivnost, prije svega zbog korištenja sredstava iz europskih fondova. Međutim, ono što se događa u našem neposrednom okruženju moglo bi nas potencijalno ugroziti, odnosno osujetiti takve stope rasta. Za sada sve to skupa još ne izgleda tako da bismo smanjivali projekcije za ovu godinu. Međutim, treba pratiti što će se događati. Prije svega u Italiji i Njemačkoj kao zemljama koje su naši najvažniji vanjsko-trgovinski partneri iz kojih dolazi velik broj turista u Hrvatsku, a onda isto tako i u Europi kao cjelini. Znamo da je tu i Brexit koji još uvijek ne znamo kakav će mu biti ishod i kakve će imati implikacije na ostatak Europe, odnosno Europsku uniju. Tako da treba jednostavno
pratiti što se događa u našem okruženju i procijeniti kakve bi to učinke imalo na Hrvatsku. Za sada ne izgleda da je kriza na pomolu, međutim, ovako, rizici postoje. Rizici postoje, ali kažete kriza nije na pomolu. Da. Dobro, kako komentirate ove kritike MMF-a? Ovo stajalište MMF-a, ako ga pročitate, ono je vrlo izbalansirano. Nalaze se i elementi koji su za pohvalnu. To uravnoteženje proračuna, odnosno fiskalna konsolidacija koja se provodi. Međutim, opet s druge strane, kao što to obično bude u takvim tekstovima, te nešto s jedne, nešto s druge strane, na toj drugoj strani se upozorava da reforme nisu dovoljno snažne, da nije provedena reforma javne administracije, da bi fiskalna konsolidacija mogla biti snažnija. Znači, pronalaze se neke točke na kojima nije urađeno dovoljno. Ali u ostalom i Europska komisija uvijek spominje te jedne te iste elemente. Između ostalo, restrukturiranje javnih poduzeća, bolje upravljanje imovinom u državnom vlasništvu. To su one točke koje još nisu na ispravan način adresirane u Hrvatskoj. Moram vas pitati, sada ste zamjenica guvernera, bili ste protukandidatkinja Milanu Bandiću na lokalnim izborima. Sredinom prošle godine ste otišli na poziciju u HNB. Budući da je puno govora općenito u Saboru ovih mjeseci o prevari birača, o tome kada se glasa za jednog zastupnika, za jednu osobu, pa se upravo ta osoba odluči za neku drugu karijernu poziciju. Smatrate li vi da ste vi prevarili svoje birače? Ne doživljavam to tako. Dakle, ja sam i bila na izborima i doista svu svoju životnu energiju usmjerila u te izbore, dala sve od sebe. Nakon toga ostala zastupnica u Gradskoj skupštini. Nisam prelazila niti na drugu stranu, niti u bilo koju drugu političku opciju, ali vjerojatno ljudi shvaćaju da život ide... Neki birači su glasali za vas u skupštini, ne za vas na mjestu u HNB. Život ide dalje i moja karijera je započela prije četvrt stoljeća. Ja sam ekonomist, bila sam 25 godina u Ekonomskom institutu, član savjeta Hrvatske narodne banke, tako da kogod zna taj dio mog životopisa razumije da je ovo nastavak, neki prirodni nastavak moje karijere. Baš sam vas to htio još pitati o vašoj karijeri kao ekonomista. Budući da smo tu imali u listopadu Radimira Čačića, koji je prije bio prvi potpredsjednik Vlade, sada je varaždinski župan, i razgovarali smo o tome općenito kako se treba zapošljavati u državnim tvrtkama. On smatra isključivo stranačkim putem, jer i onako su te stranke koje su na vlasti one koje odobravaju u konačnici sve te šefove državnih tvrtki. Tada sam napomenuo onaj vaš primjer kada ste jednom trenutku preuzeli grad Zagreb i išli javnim natječajem tražiti upravu holdinga i dao je poprilično izjavu, ne znam jeste je vidjeli tada u listopadu, o tome kako to je, eto, tako mali Ivica doživljava cijelu tu situaciju. Kako to komentirate? Mislim da je MMF vrlo jasno rekao što misli o biranju članova uprave poduzeća u državnom vlasništvu po stranačkom ključu i koliko je to zapravo štetno. Ono što sam ja napravila je u skladu i sa pravilima struke, a čini mi se da je to u skladu sa nekakvom zdravom logikom. Ako imate trgovačko društvo koje zapošljava 11-12 tisuća ljudi, koje je toliko važno utječe na život svih građana Zagreba, onda se takvim poduzećem treba profesionalno rukovoditi, neovisno o bilo kakvoj politici. Mislim da... A izjavu kako komentirate o mali Ivica, mnogi su ocijenili i seksističkom izjavom? Ne bi to komentirala. Moram sam vas to pitati. Hvala vam puno na gostovanju u Novom danu. Hvala i vama.